Hvala vam potpredsjedniče. Poštovani državni tajniče, hrana nam je važna za život, svi smo ovdje pobornici proizvodnje domaće kvalitetne hrane koja naravno da bi uopće se zvala hranom mora biti zdravstveno ispravna, no svjesni smo da ima i aktera na tržištu koji ne igraju pošteno, koji u svojoj kreativnosti idu jako daleko tako da stvaraju plagijate od hrane, da stvaraju patvorine i vi ste u ovom zakonu predvidjeli uspostavu nacionalnog sustava za suzbijanje prijevara, pa me zanima možete li nam malo više reći kako će taj sustav funkcionirati i jeste li razmišljali da ga se možda detaljnije propiše ovim zakonom? Hvala lijepo. Dakle, ovaj zakon općenito je obuhvatio sustav prijevara, odnosno kontrola prijevara u proizvodnji hrane, a detaljno će biti to propisano pod zakonskim aktima. Ono što mogu reći, dakle, da u otkrivanju tih prevara u sustavu proizvodnje hrane sudjeluje i Ministarstvo unutarnjih poslova i Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo zdravstva te Ministarstvo financija kroz Carinsku upravu te naravno Državni inspektorat koji je i kontakt točka, odnosno ona točka gdje se prijavljuju sve takve nepravilnosti. Nažalost, svjedoci smo da je itekako ima prevara, odnosno patvorenja, da se tako izražim, u sustavu proizvodnje hrane. Međutim, na ovakav način ćemo nastojati to svesti na najmanju moguću mjeru.